Sada ću vam pokazati jednu od najboljih partija koja je igrana do sada ove godine između Indijca Aravinda i Kineza Xu Xiangyua. Uglavnom, Aravind je dosta postao poznat u zadnje vrijeme jer je napravio, nije tipičan, ajmo reći, on je igrač iz Indije, ali nije tipično da je napravio korak sa 16-17 godina, nego je napravio veliki korak u stvari u zadnjih godinu dana kad je sa 2650 skočio na 2750 i jako je blizu 10 najboljih igrača na svijetu. Uglavnom, ovaj turnir je igran u Armeniji, Berger turnir, 10 igrača i pratio sam taj turnir, ne toliko ozbiljno kao recimo neke, ajmo reći, veće turnire, ali isto sam ga pratio, međutim naletio sam na ovu partiju koja je zaista briljantna partija u kojoj je Aravind pokazao sav svoj talent i zbog kojeg je očigledno i toliko i napredovao. Idemo vidjeti šta se dogodilo u partiji. Uglavnom igralo se D4, skakač F6, C4 E6, skakač C3, lovac B4, nimco idika, F3. F3 je u stvari na neki način najagresivniji potez na nimco idiku. U ovom trenutku naravno da su najpopularniji potezi E3 i najstandardniji i također i dama C2, no međutim to su, ajmo reći, više pozicioni potezi, posebno mislim na dama C2 potez. Naravno tu postoji drugi potezi kao i A3, skakač F3, lovac G5, mislim bijeli ima jako puno opcija. Doduše F3 je naravno potez koji ima jednu jasnu ideju da odmah zauzme centar s potezom E4. Ovdje crni stvarno ima puno opcija, naravno opcije su klasično D5, 0-0, crni odluči igrati potez C5 i na A3 uzeti lovac C3 i BC3. Ovdje se opet može igrati jako puno poteza, dolazi u obzir potezi i B6 i konj C6, uglavnom crni je odlučio slijediti glavnu liniju s potezom D5. Nakon CD5, skakač D5, DC5, ovo je prva, ajmo reći, pozicija u kojoj crni mora odlučiti šta on želi u ovoj poziciji. Glavni potez u ovoj poziciji je potez dama A5 i to je igrano u jako puno partija. Uglavnom, bijeli ima lovački par, no međutim ima nekih problema sa pješačkom strukturom. Igrano je tu puno partija, među njima i Carlsen to igrao i s bijelima i crnima i puno jakih igrača. No međutim, crni se odlučio u ovoj poziciji slijediti u stvari Kramnikov potez F5. Taj potez je bio jako popularan nakon partije Anand Kramnik meč za prvaka svijeta 2008. Ta partija je inače završila remijem, ali nekako poslije su crni ipak nisu baš bili zadovoljni svojim potezom F5, možda je čak i na neki način i ova partija pokazatelj kako bijeli treba igrati na ovu liniju. Uglavnom, poslije su se umjesto F5 prebacili na potez dama A5. Šta bijeli povlači ovdje? Skakač H3. Vrlo zanimljiv potez. U stvari jedna od ideja je naravno u nekom trenutku skakač će ovaj završiti vrlo vjerojatno na F2, a naša ideja je svakako potez E4. Vrlo je nezgodno naravno ovdje igrati E4 jer crni može uzeti i ovaj šah vrlo nezgodni slijedi u ovom trenutku. Naravno sa konjem na H3 moguće igrati potez skakač F2, što je dugoročno u stvari ideja bijeloga. Na skakač H3 crni je odigrao dama A5, bijeli lovac D2, brani jednog pješaka, crni normalno uzima i sad je bijeli odigrao vrlo zanimljiv potez C4. Mislim, nije ovo nikako iznenađenje bilo, pretpostavljam ni za bijelog ni za crnog. Mislim da je ovo sigurno bila priprema bijelog. Crni da li je znao, nisam siguran. Naravno u ovom trenutku je nemoguće uzeti dama C4. Zbog više razloga, mislim jedan od očiglednih razloga je naravno top C1 i pada lovac na C8 sa šahom. Crni je odigrao najlogičniji potez skakač E3 i bijeli je odigrao vrlo zanimljiv potez dama B3. Uglavnom, naravno, nije ideja bijeloga uzeti L3, dama E3, jer u ovom trenutku bijeli je ipak dao svoju najjaču laku figuru, crni ima aktivnu damu, rokirat će, sad je odjednom skakač malo van igre, lovac nije jasno kako ga razviti, ova pozicija jednostavno nije dobra. Znači dama B3,
I sad na potez konj F1 koji je najlogičniji, bijeli odigrao vrlo zanimljiv potez lovac B4, međupotez. Znači nije htio odmah uzeti. Zašto nije htio odmah uzeti? Zato što na neko, recimo, uzimanje topom ili kraljem, crni povlači skakač C6. I sad će mu biti prilično lako rohirat na kraljevoj strani sa ipak realno stabilnom pozicijom i u centru i na kraljevoj strani. Uglavnom, nakon LB4, jedna od ideja je naravno to da se u prvi tren i ne dopusti moguća rohada crnoga. Uglavnom ovdje na potez crn ima više opcija. Na potez dama je 3, što naravno bijeli odmah mora znati što činiti na ovaj potez, jer je ta dama branjena od ovog skakača na F1, ali međutim ovaj potez u stvari čak i nije dobar zbog ovog poteza. I ovo je jedan jako dobar potez, jer sad odjednom se stvara pritisak na točku G7 i na topa na H8. I sad je vrlo nezgodno reagirati sa crnim figurama, a konj i dalje će past jer nema gdje pobjeći. Naravno na potez recimo dama C7 koji je recimo isto logičan potez, bijeli će uzeti topom i opet recimo sad ovaj potez kao čini se da čisti pješak, ali to ćemo vidjeti poslije u partiji i to se dogodilo u stvari u partiji. Ovdje je vrlo nezgodan potez F4. Znači ne da se, bijeli ne da dami da izađe van, bijeli naravno mora znati šta činiti na potez dama G2 jer ovo je žrtva drugog pijuna, no međutim sad slijedi potez top G1. Crni ne može uzeti skakača na H3 jer dama brani skakača, a međutim nakon nekakvog poteza dama C6, top G7, crni kralj će u par poteza završiti u matu i bijeli jednostavno dobiva partiju. Na lovac B4 crni je povukao dama E5, napad naravno na topa, bijeli mora lovac C3, crni je odigrao dama C7, barem je odvukao ovog lovca s ove neugodne dijagonale B4 F8, tako da sad je moguće naravno napraviti rokadu. Sad je ovdje jedan vrlo isto zanimljiv trenutak, jer je bijeli odlučio uzeti kraljem na F1. Vrlo teška odluka, ali ispravna. Uglavnom, jedna od stvari, mislim, većina igrača bi vjerojatno ovdje razmišljala naravno o ovom potezu i bijeli se ne bi bojao u stvari u principu da će crni uzeti dama H2 jer je recimo velika rohada vrlo primamljiva opcija. Jednostavno teško je igrati ovaj šah. Bijeli ima samo pješaka manjka, ali crni je potpuno nerazvijen. I ovo recimo je pozicija naravno, evo recimo jedna na primjer linija, ako uzme ovog pješaka, top G1, čak može dati figuru lovac G7, visi top, mora to i sad jedan preljev dobitak, top D8 šah, kralj D8, lovac F6, kralj E8, top G8, kralj F7 i sad jednostavno top C8 i nakon kralj F6 slijedi dama B7 i cijelo damino krilo pada i bijeli dobiva. No međutim, on je na top F1 pretpostavljam mislio da će crni vjerojatno odigrati 0-0 i sad nije mu bilo jasno šta raditi sa ovim kraljem i topom. Ovdje je već sada, s obzirom da nije uzeo dama H2, vrlo je nezgodno ići na veliku stranu. Jer ipak se može doći pod neke probleme na C liniji. Čak nekakvi potezi nakon skakač D7, skakač C5 može nastati problem. I vjerojatno je to razlog zašto je on odlučio uzeti kraljem, jer je smatrao da mu je sad puno lakše se organizirati na kraljevom krilu. Crni je odigrao 0-0 i sad prvo i jako važno je potez top D1, razvoj. Znači za uzeti D liniju, topa smo aktivirali i sad se postavlja već pitanje crnome šta on želi igrati. Jedna od ideja može biti lovac B4, lovac D6, druga od ideja može biti dama B2, lovac E5, pa napast potencijalno crnog kralja. Sad u ovoj poziciji mislim da je čak, što se tiče same partije, nekako mi se čini da je crni napravio u stvari samo jednu pogrešku, onu ozbiljnu, i da je to potez, da je ovo trenutak zbog kojeg on izgubio partiju. U ovom trenutku, recimo, ne razumijem zašto je odigrao potez top E8. Čini mi se jako sporo. Jednostavno,
jednostavno u ovom trenutku crni ima 3 nerazvijene figure i po meni on je morao pokušati naći način kako da ih što prije razvije. Dolazi u obzir naravno potez skakač C6, međutim on se tu vjerojatno boje poteza C5. I na potez recimo dama F7 slijedi vrlo zanimljivo dama B2. I u stvari, ovdje je jako zanimljivo da bijeli u stvari ne igra na napad, nego će igrati na potpuno drugačiji način. Ovo je klasična pozicijona igra na polja, na crna polja. Znači nakon top E8 sa idejom E5, bijeli to spriječava s potezom lovac E5. Odličan potez i na uzimanje slijedi dama E5. Kompjuter ovdje jasno daje prednost bijelome, jer će slijediti top na D6, kralj na F2, poslije drugi top na D1, konj ulazi u igru preko F4 i ovo je jedna velika prednost za bijeloga. Međutim, vjerojatno je možda bolja opcija umjesto konj C6 bila u stvari potez B6 s idejom lovac A6 napad na točku C4 pješaka ili možda potencijalno skakač D7 sa idejom skakač C5 da se tako razvije. Međutim, čak i ovdje je vrlo zanimljivo da je vjerojatno najbolji potez u stvari čak i žrtva pješaka. Crni ne može uzeti dama C5 zbog lovac B4 i pada top na F8, ali recimo na potez C5, BC5 bijeli povlači samo kralj F2. I nakon C4 čak i potez dama B4 je recimo vrlo neugodan. Uglavnom, većina će ipak ovdje uzeti bijele figure jer ovaj lovac je dugoročno jako neugodna figura. Skakač može bez problema uvući preko ovog polja čak i na H5, ali naravno kad se promijene dame, naravno da nećemo povući skakač F4 da ga previdimo. Poslije topovi su na otvorenim linijama i ovo je neugodno, vjerojatno je bijeli nešto bolje, ali je sigurno bilo puno bolje nego što je crni igrao u partiji. Uglavnom šta se dogodilo u partiji, a to se često dogodi u stvari kad igrate protiv jakog igrača, jednostavno nakon jedne greške malo veće, on jednostavno ne da šansu. I to je bijeli pokazao u ovoj partiji nakon poteza top E8. Slijedio je potez odličan, top G1. To je jedna od ideja isto koja je nastala zašto je uzeo kraljem na F1. Bijeli želi G4 i napast kralja crnoga. Lovac udara na točku G7. Ako se otvori G linija, vjerujte mi, mat je jako blizu. Uglavnom ovdje načelno neki potez neutralan H6, mi igramo naravno G4. Ako crni odira potez E5, onda naravno više je nemoguće igrati G4 jer se otvorila i ova dijagonala, ali međutim sad slijedi drugi motiv, skakač G5. I sad odjednom C5 prijeti i otvara se odjednom ova dijagonala. I u stvari crni uopće ne može braniti sve te moguće prijetnje. I stvari bijeli dobiva jer je neizbježno da će se otvoriti ova dijagonala, čak i na nekakav ovaj potez naravno bijeli može odirati lovac B4 i sljedeći potez C5. Šta je još moguće odirati eventualno skakač D7, ali opet G4. I na nekakav dama H2 samo lagano skakač F2. Ovo je blizu izgubljene pozicije jer jednostavno šta je opet problem, bijelome sve figure rade. Bijeli kralj, iako nije otišao u rokadu, stoji na F1, ali on je siguran kralj, za razliku od ovog kralja koji je rokirao, što je ovako jako zanimljivo za ovu partiju, da je u stvari kralj koji je praktički u centru siguran, dok je kralj koji je rokirao nije dobar. A zašto nije dobar? Zato što ove tri figure praktički ne sudjeluju, na daminom krilu praktički ne sudjeluju u obrani, dok bijeli u stvari počima napadati praktički sa svim figurama, i damom, i dva topa, i konjem, i lovcem. Idemo vidjeti šta je bilo u partiji. Crni odirao skakač C6, bijeli čak je G4 je bio problem što sada opet E5 je moguć potez. Zatvara dijagonalu i sljedeći potez lovac E6. Kad je on vidio naravno na G4 da je ovo moguć potez, odmah je automatski povukao C5. Sad je naravno nemoguće odigrati E5 jer je od dame šah kralju jer se otvorila ova dijagonala. I sada u stvari neizbježno sljedeća prijetnja je G4 naravno. Šta je crni odlučio odigrati u ovoj poziciji? Potez dama F7. Na dama H2
slijedi potez F4. Odličan potez. Dama G3, mora izvaditi damu. Opet ponovo tempo potez. Dama H4, G4. FG, skakač F2. Prijeti top G4 uz top G7. Crni nema šta drugo, mora H5, top H1, dama E7, top H5. Ova stvari, pozicija je praktički nastala i u partiji, samo iz drugog redoslijeda. Uglavnom na C5 crni je odigrao potez dama F7, bijeli pravilno skakač G5, znači na dama G6 bijeli će odigrati potez F4 i na H6 prebacit će konja na F3. Sad konj vjerojatno ide prema putanji E5 i onda će u stvari ostati nadmoćan lovac na E5 koji kontrolira cijelu poziciju. U stvari opet u nekom trenutku će neizbježno se otvoriti G linija i crni jednostavno nema mogućnosti da obrani svog kralja. Uglavnom što je bilo u partiji, nakon poteza dama H5, opet odličan potez F4, na H6 ponovo skakač F3, uz top D6 i skakač E5. Ja jednostavno, sad odjednom iz one napadačke igre ja prelazim na bijeli prelazi na pozicijonu igru, zato što on jednostavno igra protiv ove dvije figure koje ne mogu ući u igru. Dama H2, bijeli je odlučio pojesti figuru i sad ćemo vidjeti u stvari poziciju koju smo već vidjeli. Skakač H3, odličan potez, dama mora tu, top D3, dama H4, G4, otvara G liniju, FG, skakač F2, pa ako uzme bijeli top G4, to će brzo biti. Jednostavno, svaka figura bijeloga ima smisao. Skakač ima smisao, top je na G liniji, ovaj drugi top radi, lovac je čudo, čak i dama kontrolira trenutačno samo jedinu važan obrambeni motiv E5 od crnoga. Uglavnom, na H5 slijedi top H1, dama E7, top H5, dama F7, top H4 i nakon top H4 prijeti top G4, znači na potez LD7 i kao crni je u stvari kao razvio lovca, ali u stvari nije stigao, jer nakon ovoga je gotovo. Jednostavno je nemoguće braniti više top G7, a čak i moguće i top G3 pa napraviti puni pritisak po G liniji. Uglavnom, nakon poteza E5 slijedio je naravno zadnji udarac crnome, nakon čega je on predao, a to je odvlačenje i potez top H8. Nakon uzimanja kralja H8 slijedi naravno dama F7 i partija je gotova. Moram priznati da sam stvarno ostao impresioniran kako je bijeli odigrao partiju i strateški i taktički i kako je bila odlična priprema u ovoj partiji, iako ne mislim da je išta možda bilo toliko tragično za crnoga nakon otvaranja. On je jednostavno stajao samo malo slabije, ali u stvari nakon jedne greške, mislim naravno na potez top E8, dogodilo se to da jednostavno bijeli je došao ispunio svoju ideju i na kraju na briljantan način dobio partiju. Mislim da će ovo sigurno biti jedna od partija koje bi mogle dobiti nagradu možda i kao najbolja partija godine.